1, 2, 3. Full name is Christian. Moje puno ime je Christian Kofi Mavuko, a porijeklom sam iz Gane, Zapadna Afrika. Full-time musician. Ja sam muzičar sa punim radnim vremenom. Također predajem u školskom sistemu ovdje u Chattanoogi i na jugoistoku. I'm here to. Ovdje sam da širim svoju kulturu, a također i muziku iz Gane. Hey, Michelle. Good. I came here with a group. Došao sam ovdje sa grupom prije 22 godine, a onda su oni napravili našu malu turneju i odlučio sam da ostanem. Dakle, to me je dovelo u Chattanoogu, a ostalo, znate, je historija. Yeah, I come here 3 times a week. Dolazim ovdje 3 puta sedmično. Performansi mi oduzimaju mnogo energije, tako da moram da dovedem svoje tijelo u formu da bih nastupio. Živim u ovom kraju već oko 17-18 godina. Još uvijek plaćam hipoteku, naporno radim da platim hipoteku. Ali to je veoma američki. Working hard to pay the mortgage, yeah. Yeah, very, very American. Na početku nije bilo lako prilagoditi se ovdje zbog razlike u kulturi. Kod kuće, kada izađete napolje, vidite ljude kako prodaju svoju robu. Dakle, imamo to iskustvo na otvorenom, iskustvo zajednice. Ali ovdje, evo, izašlo je sunce, sve je sjajno, ali nema ljudi. Dakle, ako imate svoju kuću, vi, vaša porodica i vaša kuća, to je ono što vidite svaki dan. Svako za sebe i Bog za sve nas. Često koristimo taj izraz. Propovijedamo miru, jer se kao ljudska bića svi borimo. Ali vrijeme je da svi ostavimo svoje razlike po strani i fokusiramo se na to kako svi možemo koegzistirati, živjeti zajedno i biti sretni u životu.